Drage Samoborke i Samoborci, prijatelji Samobora, Samoborskog gorja i Žumberka, zaljubljenici u planine, želim vam dobru večer i dobrodošli na predavanje o Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja stanici Samobor. Dopustite mi da se predstavim. Ja sam Vatroslav Jakobović, po zanimanju magistar elektrotehnike i više od 20 godina član stanice Samobor, Hrvatske gorske službe spašavanja. U dva mandata, dakle 8 godina, bio sam pročelnik stanice, a sada obnašam dužnost tajnika. Želim istaknuti da smo u GSS-u gotovo svi volonteri, to jest da svoj rad obavljamo dobrovoljno. Večeras ću vam predstaviti rad HGSS stanice Samobor, koja ovih dana obilježava 65 godina osnutka. Zahvaljujem našem organizatoru, Pučkom otvorenom učilištu Samobor, na pozivu i mogućnosti da i ovim putem obilježimo našu godišnjicu. 1. Hrvatska gorska služba spašavanja dobrovoljna je i neprofitna humanitarna služba javnog karaktera. Specijalizirana je za spašavanje u planinama, stijenama, speleološkim objektima i drugim nepristupačnim mjestima kada pri spašavanju treba primijeniti posebno stručno znanje i opremu. I evo nekoliko slika sa spašavanja. Evo, ovo je jedna akcija spašavanja na Žumberku. Akcija spašavanja u zimskim uvjetima na Svetoj Geri. Vježba speleološkog spašavanja ovdje u blizini. Helikopterska vježba u Lučkom. I također rad s helikopterom u Paklenici. U nekoliko prvih tjedana ove 2021. godine imali smo veliki broj akcija, više nego uobičajeno. Evo ga, tu je potraga na Svetonedjeljskom bregu, a zatim i nekoliko vikend akcija zadnjih vikenda od gubitka i potraga pa do ovoga spašavanja u nekim zaglavljenih ljudi koji su zaglavili pri silazima na stijenskom području. Pozivam vas da se prilikom odlaska u prirodu pripremite, informirate o putevima, o vremenu i dapače, dobrodošli i idite u prirodu, ali prije svega dobro se pripremite i informirajte. A sad nešto o HGSS-u. HGSS je osnovan kao interna služba 1950. godine pri HPS-u, tadašnjem Planinarskom savezu Hrvatske. Ustroj se zasniva na 25 stanica i broj više od 1000 članova. U svom radu jedinstvena je na cijelom teritoriju Republike Hrvatske. Poziv jednom članu GSS-a znači poziv cijele službi. Rad GSS-a također je reguliran kroz stručne komisije koje djeluju u svom posebnim područjima. Dakle, postoji komisija za medicinu spašavanja, na primjer medicina za helikoptersko spašavanje, speleološka komisija itd. Dostupni smo 365 dana, 24 sata. GSS je član Međunarodne udruge spasilačkih službi, IKAR, zatim speleološko spasilačkih službi ECRA i udruge spasilačkih službi spasilačkih pasa IRO. Rad GSS-a reguliraju Zakon o sustavu civilne zaštite te Zakon o HGSS-u iz 2006. godine kao lex specialis. Više informacija o radu GSS-a, novostima i preventivi možete pronaći na web stranicama GSS-a.
I dok je služba osnovana 1950. godine, vrlo brzo pojavila se potreba za osnivanjem stanica koje bi na svom teritoriju mogle odgovoriti brže na pozive u akciju. Iz toga je prva stanica koja je osnovana kao takva je stanica Samobor 1. veljače 1956. godine. Na taj način, znači kroz stanice, danas je ustrojena cijela služba. Ovih dana slavimo 65 godina neprekidnog rada. Evo, imamo sreću da u arhivi stanice čuvamo osnivačke akte, dokumente iz tog vremena. I evo nekoliko slika iz tog vremena, dakle fotografije iz 50. godina, pa malo kasnije. Znači, cijelo vrijeme služba se pomalo razvijala kroz 60. kroz 70. godine. Edukacije u inozemstvu. Evo jedna zanimljivost. Naši članovi sudjelovali su u ekspediciji na Kavkazu i tom prilikom našli se u situaciji da moraju spašavati sa 5000 metara nadmorske visine. Evo, ovo su slike sa Oštrca i helikoptera u toj vježbi. Prije 5 godina svečano smo obilježili 60 godina rada, kada smo ugostili naše drage prijatelje iz cijele službe, iz drugih stanica, kao i visoke uzvanike od župana, gradonačelnika, te drugih dragih prijatelja GSS-a. Danas stanica Samobor ima 40 članova, od toga 14 gorskih spašavatelja, te 7 spašavatelja i 19 pripravnika. U radu GSS-a sudjeluje i 6 potražnih pasa, dakle timova sa potražnim psima. Od prosinca 2020. godine naše sjedište je u novo uređenom prostoru bivšoj vojarni, takozvanoj Barutani, gdje smo zajedno sa civilnom zaštitom grada Samobora. Ovom prilikom želim zahvaliti gradu na razumijevanju i na rješavanju naših prostora i lokacija, na čemu smo radili nekoliko zadnjih godina. Prošle 2020. dovršena je prva faza radova, dakle unutarnje uređenje, i mogli smo od prosinca se tamo preseliti i operativno djelovati, a evo nadamo se uskoro da će doći i druga faza radova, dakle vanjsko uređenje zgrade i okoliša. Kako postati član GSS-a? Većinom naše članove regrutiramo iz članova planinarskih, alpinističkih, speleoloških društava ili klubova ili uz neka specijalistička znanja. A za to su potrebna prije svega motiviranost i želja za dobrovoljnim radom. Jer mi smo svi većinom volonteri. Nakon toga, dakle uz obavezni pripravnički staž od 2 godine, potrebno je pohađati i položiti ljetni tečaj, dakle tečaj spašavanja u stijeni, zatim spašavanje u zimskim uvjetima, tjedan dana. Ti tečajevi se održavaju, recimo ljetni tečaj se najčešće održava u Paklenici ili na Mosoru ili drugim prikladnim lokacijama. Zimski tečajevi u uvjetima gdje ima snijega, na Platku i tako dalje. Treći obavezni tečaj je tečaj speleološkog spašavanja,
i najčešće se održava 3 vikenda kako bi se moglo uvježbavati spašavanje iz različitih tipova speleoloških objekata. Nakon što kandidat pripravnik položi sva 3 tečaja, spreman je izaći na ispit za gorskog spašavatelja gdje dokazuje stečena znanja i vještine. Uz obavezna školovanja, tu su i razne mogućnosti dodatnih školovanja. Helikoptersko spašavanje, potrage, dakle rad sa kartama, organizacija potražnih akcija, rad sa potražnim psima. International Trauma Life Support, dakle zbrinjavanje unesrećenih u izvanbolničkim uvjetima, te spašavanje na divljim vodama. U svojoj osnovne djelatnosti GSS je operativna snaga sustava zaštite i spašavanja. Dakle, kod nesreća većih razmjera, katastrofa, kao što su poplave, potresi, GSS sudjeluje kao organizirana snaga i svojim znanjem i vještinama pridonosi spašavanju ljudskih života. Pri tome imamo odličnu suradnju sa žurnim službama, sa vatrogascima, temeljnim postrojbama civilne zaštite, policijom, hitno medicinskom pomoći te drugim dionicima sustava civilne zaštite. Naši članovi su članovi stožera civilne zaštite na županijskom nivou, na nivou grada i općina. Sudjelovali smo u brojnim takvim akcijama. To je bila poplava u Gunji, zatim, na primjer, veliko snježno nevrijeme prije par godina u Dalmaciji. Potres koji je prošle godine u ožujku zadesio Zagreb. Evo, i krajem godine dogodio se potres u Petrinji i na Banovini, gdje su naši članovi od prvog dana sudjelovali u spašavanju života, a nakon toga otklanjanju posljedica, dakle u visinskim radovima, u logistici, dostavi hrane i lijekova potrebitima na cijelom tom području. Rad GSS-a financira se iz nekoliko izvora. To je državni proračun, to su jedinice lokalne uprave i samouprave, dakle županije, gradovi i općine, tamo gdje postoji interes za zajedničko djelovanje, te vlastita djelatnost, kao na primjer dežurstva na određenim utrkama. Time se pokrivaju troškovi opreme, goriva, vozila. Naš rad je međutim volonterski. Mi radimo dobrovoljno i većinom su svi volonteri uz manji broj zaposlenih koji većinom rade administrativne poslove. Uz to, tu su i brojne donacije. Evo, ovom prilikom želimo zahvaliti firmi Urbane ideje iz Samobora na vrijednoj donaciji koju smo primili sada u siječnju. Darovano nam je jedno vozilo koje će nam u svakom slučaju pomoći u našem daljem radu. Uz navedene aktivnosti, tu je i kartografija. Kartografija se unutar GSS-a javila prvenstveno iz potrebe za vlastitim potrebama. Dakle, od svog osnutka i prvih dana GSS je sudjelovao i organizirao potražne akcije. A zadnjih 15 godina radivno intenzivno uz primjenu modernih tehnologija, GPS-ova, računala, jednog suvremenog pristupa potražnim akcijama. Tom prilikom pojavila se potreba
za kartama, postojale su razne karte ili neke i nisu postojale. Recimo, postojale su planinarske karte, biciklističke, turističke karte sa različitim mjerilima, oznakama i odlučili smo da je to potrebno objediniti, te uz razvoj karata za vlastite potrebe uvidjeli smo i njihovu veliku prednost u preventivnom djelovanju, dakle koriste svima koji se kreću u planini i u prirodi. Uz to razvijen je sustav prikupljanja i ažuriranja podataka i planiramo svakih nekoliko godina obnavljati i osvježavati karte. Za Samobor sudjelovala u izradi dviju karata. To su karta Samoborskog gorja i karta Žumberačkog gorja koje su prošle i pretprošle godine predstavljene javnosti. Uz to karte nam pomažu i u geolociranju. Evo ga, tu je nekoliko fotografija iz grada Samobora. Dakle, sudjelovanje u radu civilne zaštite, spašavanje iz visokih objekata, demonstracije rada. Oštrc i Veliki Dol, učestale akcije u tom području. Zatim Okić, jedna od koljevki alpinizma. Pleševica, evo ga, nekoliko fotografija s Pleševice, s Poljanica, vrlo često znaju kretati utrke. Evo nekoliko fotografija sa Japetića, Žitnica, tu je i uzletište za paraglajde, imali smo i u ovom području nekoliko akcija spašavanja paraglajdera. Gluščić breg, Noršić selo, nekoliko fotografija i stvarnih akcija i edukacija i vježbi. Cerina i Cerinski vir, tu smo također imali nekoliko akcija. Potraga u Svetoj Nedelji i Jagnjić dolu. I evo ga nekoliko fotografija iz potrage u Otoku. Stijena u Terihajima, mjesto je gdje često održavamo naše vježbe i edukacije. Nekoliko fotografija od tamo. Dakle, uz akcije spašavanja, a da bismo bili spremni za te akcije, moramo učestalo vježbati, educirati se i pripremati. Tu je i preventivno djelovanje. Kroz preventivno djelovanje, kroz edukacije u školama, u vrtićima, u planinarskim školama, kroz predavanja, kao što je recimo ovo današnje, za građane, želimo postići veću informiranost, a time spriječiti nesreće. Također, tu su dežurstva na brojnim manifestacijama koje se održavaju na našem području. To su razni planinarski pohodi, brdsko-biciklističke utrke, planinarsko trčanje, trail utrke, dakle, slično. Nekoliko fotografija. Evo, ovo je Sveta Gera, tradicionalni uspon krajem siječnja. Trail utrka sa startom na Poljanicama. Brdsko-biciklistička utrka koja se već tradicionalno
održava u lipnju na Tepecu. Evo jedna fotografija sa otvaranja biciklističkih staza i izdavanja karte. Zatim tu su brojne edukacije za planinarska društva kao i speleološke udruge i klubove. I tako dalje. Što kad se dogodi nesreća? Kako se ovoga ponašati u tom slučaju? Prije svega, potrebno je zadržati prisebnost. Dakle, zaštitite unesrećenog i sebe od neposredne opasnosti. Od hladnoće, od vlage, ako ste ispod neke stijene ili postoji mogućnost pada kamenja, maknite se od toga. Pružite unesrećenom prvu pomoć u okviru svog znanja i vlastitih mogućnosti. I označite mjesto nesreće, to jest mjesto gdje se unesrećeni nalazi, osobito zimi. Recimo nekom jarkom bojom, na primjer crvenom jaknom ili vestom koju ćete istaknuti tako da bude vidljiva GSS ekipi koja vam dolazi u susret. I hitno o nesreći obavijestite Gorsku službu spašavanja. Najučinkoviti način obavještavanja GSS-a danas u današnja vremena kada većina ljudi posjeduju mobitele, to je pozivom na broj 112. Ovdje u Samoborskom gorju i Žumberku većinom je pokriveno signalom, tako da savjetujem da nosite mobitele i držite ih napunjenima u slučaju da postoji takva potreba. Također jedna od mogućnosti je obavještavanje na obavještajnim točkama, to su ovoga planinarski domovi. Postoje i drugi načini obavještavanja koji se uče u planinarskim školama. Ono što bih vam savjetovao, prvenstveno zovite broj 112. Prilikom dojave o nesreći, bitno je dati točne i čim opširnije podatke kako bi mogli pripremiti akciju. Dakle, tko javlja, odakle javlja i kako je saznao za nesreću. Da li je neposredni sudionik ili mu je neko prenio informaciju. Mjesto nesreće je gdje se sada unesrećeni nalazi. Tko je unesrećeni? Da li je jedan ili ih ima više? Što se dogodilo? Kakvi su uzroci? Kakve su ozljede? Što je do sad poduzeto? Kakve su vremenske prilike? Dakle, tu u Samoboru može biti vrijeme stabilno i mirno, dok recimo možda je kod nas u gorju već snijeg i poledica. Kakav je prilazni put do mjesta nesreće? Da li se do tuda može doći samo pješice ili je moguće, na primjer, terenskim vozilom? Sve te informacije prikupljene u početku mnogo će nam pomoći da kasnije organiziramo čim bolje i čim efikasnije akciju spašavanja. I evo jedna aktualna tema, kako se ponašati u slučaju potresa. Dakle, ovdje su poveznice na web stranicu Ravnateljstva civilne zaštite. Ono što treba sažeti je prije svega dobro se pripremite, informirajte i razmislite o tome kako se ponašati u slučaju potresa i te za vrijeme potresa, to jest neposredno nakon njega, pratite informacije. Evo ga, još nekoliko fotografija iz našeg rada. Dakle, potrebna je stalna edukacija, stjecanje novih znanja iz područja medicine, iz tehnika spašavanja, u stijeni, u speleološkim objektima, helikoptera, rada s potrežnim psima.
kartografije, rada sa GPS-om, rada sa sustavima, softverima koje koristimo u potrežnim akcijama. Evo jedna fotografija iz sa vježbe civilne zaštite i demonstracije spašavanja sa visokih objekata. Vježba u zimskim uvjetima. Evo nekoliko arhivskih fotografija iz stenskog spašavanja. Te spašavanje u speleološkim objektima. Rad sa helikopterima, vježba u lučkom i nekoliko fotografija sa vježbe spašavanja s prilje dolača na Žumberku. Ovdje je prikazan bivak za zbrinjavanje unesrećenih u Špiljama. To je jedna inovacija samoborske stanice koja je prihvaćena u cijeloj službi. Uz rad na ovom području, dakle, stanica Samobor djeluje na području zapadnog dijela Zagrebačke županije. Kao što smo već ranije rekli, poziv jednom članu GSS-a znači poziv cijeloj službi. Sudjelovali smo u drugim akcijama, spašavanja, potražnim akcijama, poplavama u Dalmaciji kad je bilo snježno nevreme, u potresima. Po potrebi dežuramo i na drugim mjestima, evo ga recimo u Paklenici. Ovdje je jedna fotografija akcije spašavanja iz kanjona Male Paklenice. Također, zbrinjavali smo potrebite u žumberačkom kraju. Dakle, kad je snijeg toliko napadao i nisu mogla proći niti vozila, niti ralice, mi smo na turno skijama u ruksacima donosili potrebitima hranu i lijekove. Dakle, sve ovo što radimo, radimo zato da bismo mogli pomoći sačuvati zdravlje i živote ljudi koji posjećuju naš kraj. Evo ga, ovim putem vam se želim zahvaliti na pažnji. Još jednom ću vas podsjetiti na oprez i na dobru pripremu kada odlazite u planine. Evo, u samo nekoliko tjedana ove godine imali smo veliki broj akcija spašavanja. Pozivamo vas, idite u prirodu i budete čim više na zraku i na otvorenom, ali uvijek uz dodatni oprez i u društvu prijatelja. U slučaju nezgode nazovite 112. Evo, time smo došli do kraja samog današnjeg predavanja. A sad, budući da je vrijeme fašnika, nešto ovoga manje ozbiljno, ali također bitno. Naime, danas je zadnji dan Slobodne fašničke republike. Pa iz iskustva prethodnih godina možemo donesti mudri zaključak da bu princ nadrapal. Sudec bu rekao svoje, ne mre mu tu pomoći ni sraka, ni fiškal, pa čak ni GSS. U ovim čudnim okolnostima korone održimo tradiciju. Proveselite se danas u svom malom krugu
i uz održavanje epidemioloških mjera. Kak su za Fašnik već prije bili dalekovidni, znali su reći "Deni si masku, pak buš lepši." Lijepo vas sve pozdravljam.